odazivu. Među vama sjedi i naša gošća, naime na ovoj konferenciji za medije gospođa Sanja Dozet, odvjetnica obitelji Stojački, čiji je slučaj predmet ove današnje konferencije za medije. Gospođo Dozet, hvala što ste s nama. Podijelila sam vam dopis koji sam uputila ministru pravosuđa. Ovdje je riječ o takvoj zlouporabi od strane hrvatskih sudova da slobodno možemo reći da te zlouporabe prelaze sve granice zdravog razuma te pozivaju na uzbunu. Kao što sam u dopisu navela, razina zlouporabe od konkretno suda u Novom Zagrebu sa stalnom službom u Zaprešiću te Županijskog suda u Osijeku su takove da te odluke nitko ne može braniti jer su te odluke nedvojbeno čisti kriminal. Nulta točka na svakom sudu ovoga svijeta je legitimiranje stranaka. Ovdje se stranka legitimira i sud to prihvaća na način da se priloži ugovor sa zacrnjenim iznosima i svim bitnim odredbama. Ne trebam vam govoriti kako bi vas netko u bilo kojoj instituciji, u bilo kojoj civiliziranoj državi gledao da priložite primjerice poreznu prijavu sa zacrnjenim iznosima prihoda. Svi znamo kako bi takav čin završio. Proglasili bi vas psihički rastrojenima. Ali hrvatski sud smatra takav falsifikat vjerodostojnim dokumentom, te hladnokrvno u prvoj i u drugoj instanci oduzima obitelji Stojački njihov jedini dom. Ovim je hrvatsko pravosuđe dostiglo novu granicu divljanja i kršenja prava hrvatskih građana, stoga smo s ove točke dužni početi odlučnu borbu u otklanjanju kriminalnih radnji u hrvatskom pravosuđu. S ovog mjesta poručujem ministru Malenici, kao i njegovom šefu Plenkoviću, državnoj odvjetnici, Državnom sudbenom vijeću i Vrhovnom sudu Republike Hrvatske da su dužni ovaj slučaj odmah uzeti u obradu. Jer kao što mi reče odvjetnica Dozet, ovakav kriminalni pristup su hrvatski sudovi uzeli kao praksu djelovanja. Ovu situaciju možemo smatrati ustavnom krizom jer je dokumentirano kriminalno djelovanje sudstva, čime se ugrožava cijeli društveni poredak. Stoga su svi državni čimbenici dužni odmah djelovati kako bi se ova zlouporaba zaustavila. Dame i gospodo, hrvatski ustav, hrvatski zakoni, ugovor o Europskoj uniji propisali su nedvojbeno vladavinu prava kao društvenu obvezu. Ovaj primjer pak dokumentira kršenje i zlouporabu zakona kao metodu funkcioniranja u Hrvatskoj. Te oni dužnosnici koji svojim nedjelovanjem ne spriječe ovo pravno barbarstvo, postaju sudionici u tom istom barbarstvu. Osim što je pravno potpuno jasna situacija, ovo je sa stajališta morala i etičnosti sramota za sve one koji su sudjelovali u ovim rabotama. Ovdje je riječ o obitelji s dvoje članova s posebnim potrebama, s majkom koja je onkološki pacijent, te se svaka osoba u lancu ovih zlouporaba mora zapitati sudjelujem li u počinjenju neviđene nepravde, te kako bih se ja osjećao kada bi se meni ovakve nepravde počinile. Na kraju želim jasno naglasiti da ukoliko ne bude trenutačne reakcije ministarstva i vlade, a sve u skladu naravno sa zakonskim i ustavnim obvezama, ovo pitanje ću aktualizirati pred Europskom komisijom jer je ovo eklatantno kršenje ugovora o Europskoj uniji te plastični primjer nepoštivanja načela vladavine prava, a ovako ponašanje hrvatskih državnih vlasti za posljedicu može imati postupak pred Europskom komisijom zbog kršenja ugovora o Europskoj uniji. Svi znamo da Europska komisija u ovakvim slučajevima traži financijsku sankciju za državu, a to bi značilo da hrvatska vlada, štiteći kriminal i nanoseći štetu jednoj obitelji, nanosi štetu i državnom proračunu. Nitko nema pravo suspendirati primjenu zakona ili zlorabiti zakone, kako bi se na temelju lihvarstva uska skupina bogatila te pritome nanosila nesnošljivu štetu i nepravdu jednoj poštenoj hrvatskoj obitelji. S ovog mjesta pozivam sve građane koji doživljavaju protuzakonitosti u svojoj svakodnevnici da se hrabro suprotstave nepravdi te zahtijevaju svoja zakonska prava. Hrvati nisu i neće biti građani drugog reda u Europskoj uniji, a upravo tu sudbinu su nam korumpirane vladajuće strukture namijenile. Zato se moramo na svim razinama suprotstaviti odnarođenoj i korumpiranoj vladajućoj kasti te se boriti za vladavinu prava i za istinu. I uspjećemo, jer će istina i pravda pobijediti.